Salon namještaja Mima u Rijeci otvoren je 2001. Nakon 10 godina vodstvo Mime odlučilo je da je vrijeme za novi pristup namještaju i kupcima. Brojni prisutni koji su barem jednom posjetili ovaj salon, neki su od još uvijek vjerni kupaca. Prvi je razlog taj što je došlo do temeljnih promjena u cjelokupnoj koncepciji poslovanja namještaja Mima. Promijenili su se dobavljači, povećala kvaliteta ponude, uvela se vlastita proizvodnja. Uloženi su veliki napori i sredstva za istraživanje tržišta, stručni kadar, vizualni identitet i dizajn. Sve to rezultiralo da je Mima salon namještaja postalo vodeće poduzeće u Hrvatskoj u toj branši. Poslovnice od Istre do Dubrovnika njeguju hvale vrijednu kvalitetu hrvatskog proizvoda. U ovih 20 godina dosta smo radili na svojoj kvaliteti, na dizajnu, uložili smo u zadnje vrijeme u proizvodnju, otvorili smo jedan veliki proizvodni pogon tu blizu Kastu i zaposlili 50 ljudi u proizvodnom pogonu i gdje smo bacili koncept najviše na proizvodnju ugradbenih kliznih ormara, što se vidi tu dole u izložbenom prostoru, i kuhinja na mjeru. Tako da to je jedna novost koju namještaj Mima sada je plasirao u svoje salone. Salon namještaja Mima apsolutno se afirmirao na tržištu, te je za napredak preostalo jedino da još više rastu u smislu kvalitete, izbora i dizajna. Kupcima se nastoji ponuditi vrhunska kvaliteta i odabrani proizvodi od strane naših dizajnera, a sve to uz cijene koje su za svaki džep. Odličan je feedback, kupci su jako zadovoljni i iznenađeni su takvom promjenom, jer to je zapravo velika promjena koju smo mi spremali sigurno možda 2 godine, možda i 3 godine, ali zapravo intenzivno smo na tome radili zadnjih 6 mjeseci. Tako da sve promjene se ne mogu desiti preko noći, tako smo i mi već 3 godine razmišljali na koji način, istraživali tržište, uložili u proizvodnju, istraživali navike kupaca, istraživali trendove, dizajn, pokušali spojiti sve ono što kupac traži da dobije na jednom mjestu. Naši prodavači su jako educirani i cilj jest u tome da oni dobiju kompletnu uslugu. Znači, od savjeta do uređenja, do svih tih detalja koje svakog kupca muče. Znači, mi smo vodili računa o tome, razmišljali smo što je to što kupca muči kad kupi namještaj, zbog čega on ne spava, da mi damo taj odgovor. Znači, i u dostavi, i u montaži, i u idejama za dom, znači da za svoj budžet dobije maksimalno. Treba još jednom napomenuti da se radi o hrvatskom proizvodu izvrsne kvalitete i pristupačnih cijena. Dostava i montaža za područje grada Rijeke je besplatna. Ugradbeni ormari, na čiju je proizvodnju Mima osobito ponosna, postali su must-have komad namještaja zbog svoje funkcionalnosti i veće iskoristivosti prostora. 2009. započelo se sa samom proizvodnjom ugradbenih ormara, kliznih stijena i kuhinja, a sve u opremi najmodernijim strojevima namijenjenim za proizvodnju visokokvalitetnog namještaja. Posebnost naših walk-in ormara je u tome što naši walk-in ormari nemaju donje metalne vodilice koje inače kućanice znaju dobro primijetiti kad se rade pregrade, smetaju kod čišćenja i kod prijelaza iz prostora u prostor, tako da je to nešto jedinstveno što još nema u Hrvatskoj. Znači, mi smo prvi koji smo uveli taj sistem walk-in ugradbenih ormara. Inače, walk-in ugradbeni ormari ili klizne stijene imaju aluminijske profile koji imaju trajnost, garanciju 12 godina. Znači, to je jedno trajno rješenje za cijeli život. Jednom kad stavite, to se više ne može uništiti. Znači, to je jedna vrhunska kvaliteta.
Dugogodišnje prijateljstvo sa Mimom njeguje i poznati riječki TV voditelj Mario Lipovšek Batifijaka, koji je otkrio da je ugradbeni ormar nije san svake žene, nego ujedno i san svakog muškarca poput njega. Prije svega sam iznenađen kako salon danas izgleda. Dakle, super mi je to što su dakle, nekakav novi mladenački dizajn, vrlo ravne, čiste linije koje nekako ja volim, onako vrlo friško dizajnerski, tako da sam moram priznati već kupio par detalja. Evo, osim što danas radim, ali sam si usput ugodno skoristim, stavio na blagajnu nekakvih detalja koji ti mogu dobro urediti gajbu, to je dati onaj touch. Ono što mu oduševilo, to su ugradbeni ormari. I već dugo maštam o njima, ali mislim da ću se napokon i odlučiti to napraviti, jer kužim kako je to praktično, pošto nisam baš neki jako uredan tip, a to je genijalno za mene, jer iza možeš pobacati Boga i vraga, zatvoriš i jako sam uredan, kuća mi je iber. Zato mislim da su im ugradbeni stvarno genijalni. Evo, Globalizacija je proces kojim je svatko jedinstven u kulturi ili trendu. Danas je dizajn namještaja stekao popularnost miješanjem regionalnih ili kulturnih trendova u cijelom svijetu. Upravo taj dizajn postao je odlučujući faktor kada je u pitanju privlačenje i stvaranje lojalnosti kupaca. Značajke dizajna namještaja koje utječu i na proizvođača i na dobavljača su univerzalna izvrsnost kojom Mima obiluje, sljedeći klasični dizajn spavačih soba koje će zadovoljiti veće mase kupaca namještaja. Univerzalna izvrsnost kojom Mima obiluje sljedeći klasični dizajn spavačih soba koje će zadovoljiti veće mase kupaca namještaja. Raznolikost Mima stručni kadar u neprestanoj komunikaciji sa inozemstvom, bilo putem raznih edukacijskih sadržaja ili samog praćenja i istraživanja stranog tržišta. Takvom komunikacijom postiže se raznolikost, što je definitivno jedna od značajki dobrog poslovanja. Postavljanje visokih standarda, raznolikost unutrašnjosti dizajna koje imamo danas dovela je do opsežne konkurencije. Konkurencija je uvijek zdrava, a Mima poduzeće ne uvozi namještaj sumnjivog podrijetla, već je izvorno hrvatski proizvod i u tome je slučaju visoko pozicioniran u odnosu na konkurentno tržište. Investicija u renoviranje salona Mima i ponovno predstavljanje kupcima bio je pun pogodak. Brojni posjetitelji okupili su se u salonu već u ranim jutarnjim satima. Osim novog dizajna, motiv više za dolazak na prodajno mjesto Mima namještaja bila je i nimalo skromna nagradna igra, gdje su pojedinci koji su bili sretne ruke otišli kućama i više nego zadovoljnog izraza lica.
Danas smo posebno pripremili iznenađenje za sve kupce koji su kupovali kod nas u proteklih 20 godina. Znači, pozvali smo ih sa jednom pozivnicom i ključem da prisustvuju nagradnoj igri, gdje će glavni dobitnik osvojiti nagradnu igru vrijednosti 25.000 kuna ugradbeni ormar na mjeru sa dostavom, ugradnjom i izmjerom. Cijeli jedan postupak ćemo snimiti. I pozvali smo kupce da im pokažemo, znači, koliko smo promjenu unijeli u naše salone i kako smo nove novosti proizvoda plasirali. Drago vidjeti da neko tako cijeni klijente, jer je prva nagrada, ako se ne varam, oko 25.000 kuna, a to je onaj moj ugradbeni ormarić koji si želim, tako da će se neko usrećiti. I lijepo je čuti da eto, ima klijenata koji će danas sa ogromnim smajlom izaći iz Mime. Vrijeme je dakle da krenemo na ono što smo svi i čekali. Prije svega, kako vam se svidjelo novo izdanje Mime, refriškano, sad možete u glas reći lijepo, 3, 4 sad. Odlični ste, onako miješaj, znaš, kao da su bomboni. Samo bomboni vrijedni 25.000 kuna, to ima i na umu, velika je odgovornost na tebi, ljubit ćete, vidi koliko zgodnih teta, mladih, sve ćete ljubiti kad dobiješ nagradu, kad im dodijeliš nagradu. And, ostaćeš mi ovdje, barem proglasiti tko je taj sretnik ili sretnica. Nesimović Hajdra. Hajra, ispričavam. Hajra Nesimović je ovdje sa nama. Direktorica. Signalizirao sam da ljubim. Nemam riječi. Sve super, kupila sam puno tu stvari i tako. Recite, gospođo draga, evo, pretpostavljam nismo se nadali. Nisam se baš nadala, rekla sam da ja nisam ta sretnica, a evo vidite da ipak jesam. Evo, baš mi je drago. Do sad nikad nagradu nikako niste osvajali? Nisam. Pa dajmo jedan aplauz. Ja volim kad se tako nekome posreći, pa neka, eto. Napravi mjesta da bi to kamere zabilježile. Gospođo... Škare da i riješimo to, direktorica sve za vas radi, lijepo ste to smislila, gospođo, svaka čast. Dakle, i time je ormarić otvoren, ormarić je vaš, unutra vas čeka i poklon bončić za podignu. Kome ide ova nagrada i koga si usrećila? Velijević Branko. Tu je, Velijević Branko! Maknut ćemo se ga. Direktorica vam osobno uručuje. Evo, prva nagrada u životu, volim, svaka čast. Teško je, nemojte to raspitaš, da natjeko su pitali. Ti čas dobi nagradu, a tu je, onda nego ona nosite vam. Katalinić Ana, Rapska 4-7. Katalinić Ana? Je, pa svi su tu, Dimi, Lina. Evo, a ona slučajno došla. Nisam, ne. Kompletno uređen ambijent u salonu koji je uređivao stručni tim dizajnera koji su pomno planirani, a namještaj biran prema posljednjem modi u uređenju interijera, utjecao je na pozitivne reakcije svih posjetitelja. A oni koji još nisu doživjeli čarobnu priču Mima interijera, neka se što prije zapute na prodajna mjesta Mima namještaja. Nema mjesta razočarenjima jer Mima je mislila na svoje kupce diljem Hrvatske. Pa tako bilo da se nalazite u Puli, Poreču, Rijeci, Malom Lošinju, Zadru, Šibeniku, Makarskoj ili Požegi, možete krenuti u kupnju svog novog, visoko kvalitetnog Mima namještaja. Također kupcima se nastoji olakšati izbor i kupnju tako da se mnogo ulaže u tehnologiju i prezentaciju proizvoda. Savjetovat ćemo vas pri odabiru materijala, elemenata i funkcionalnoj opremi i voditi vas kroz mogućnosti ugradnje. Napravljen je i redizajn web stranice.
Skoro se radi i program za crtanje kuhinja, tako da će se online moći crtati kuhinje. A to je veliki pomak recimo za kupca gdje on može iz udobnosti svog doma praktički u svom naslonjaču planirati svoj budžet. Znači vi možete onda mijenjati hoću tu policu, hoću ta vrata, znači ovo mi je nešto skuplje, izbacit ću taj ladičar, tako da vi možete već isplanirati koliko vi želite investirati u uređenje svog doma i tek onda doći tu na potvrdu sa prodavačem. Namještaj Mima nastoji uvijek biti aktualan i svjež, a naša usluga je cjelovita. Od savjetovanja i pomoći pri uređenju i opremanju prostora, projektiranju nacrta ugradbenih ormara, odabira materijala i boja, izrade do dostave, montiranja i garancije. Dugogodišnje iskustvo, ekspertiza i autoritet na području opremanja i unutarnjeg uređenja čini nas savršenim partnerima za savjetovanje i uređenje vaših prostora. Posjetite nas na nekim od naših prodajnih mjesta ili nazovite i dogovorite konzultacije. Uvjerite se u kvalitetu te postignite efekt po mjeri vašeg prostora i aktivnosti.